Dobar dan, dragi učenici. Ja sam učiteljica Đurđica. Prije zimskog odmora učili smo pisano zbrajati i oduzimati brojeve do milijun. Naše znanje o zbrajanju i oduzimanju primjenjivali smo u rješavanju različitih problema i različitih zadataka. A danas ćemo zajednički ponoviti te sadržaje rješavanjem nekoliko zadataka. Pripremite svoje bilježnice iz matematike jer ćete u njih prepisivati i rješavati zadatke. Pa krenimo. Pa pogledajmo prvi zadatak. Prvi zadatak glasi pisano zbroj sljedeće brojeve 268.158 i 8.369, 3.857 i 863, 104 i 25107. Primjećujete da u ovom zadatku imate tri para brojeva koje treba zbrojiti. Prilikom pisanog zbrajanja morate paziti kako potpisujete te zadatke. Ja ću vam prikazati prvi zadatak, a vi ćete nastaviti sljedeća dva sami. Pa prvi zadatak smo upazili kako potpisujemo jedinice pod jedinice, desetice pod desetice, stotice pod stotice, tisučice pod tisučice, a ispod deset tisučice i sto tisučice nemamo znamenki. Inače bi tu bile nule, ali nule ne pišemo kada su na početku nekog broja. I sada treba zbrojiti ova dva broja. Pisano zbrajanje uvijek počinjemo od mjesta znamenki jedinica. Pa krećemo. 9... I osam su 17. Sedam pišem, jedan pribrajam u sljedeći stupac, desetica. I tako dalje. Znači, kada, sada ćete zaustaviti ovaj film i prepisati zadatak, riješiti zadatak, a kada to napravite, onda ćete nastaviti gledati film kako bi provjerili svoje rješenja. I evo nas na drugom zadatku, koji glasi ovako. Pisano oduzmi sljedeće brojeve. 703.492 i 54.918. 18.602 i 5.327. 2306 i 146. Provjeri rješenja suprotnom računskom operacijom. U ovom zadatku opet imamo tri para brojeva kao i u prošlom zadatku, ali ćemo ovaj puta e, oduzimati te brojeve. Nakon toga ćemo provjeriti suprotnom računskom operacijom da li smo dobro izračunali zadatak. Ja ću sada izračunati prvi, pa, e, prvi zadatak, odnosno, oduzet, e, napraviti e, oduzimanje u prvom praju, paru brojeva. Pa smo zapisali 703.492 minus 54.918. Pazili smo na potpisivanje. Vidimo da ovdje u, kod umanjitelja nemamo znamenku 100 tisućica, pa imamo prazno polje. Imamo još jedan problem. Kada krećemo oduzimati od jedinica, vidimo da, su, da je znamenka jedinica umanjenika manja od znamenka jedinica umanjitelja i tu ćemo morati primijeniti pravilo stalnosti razlike. Pa znamo da ovdje onda moramo dodati jednu e, deseticu ili deset jedinica. Imat ćemo broj 12 ovdje, manje 8 jednako 4, ali isto tako ćemo morati dodati i ovdje jednu deseticu ili deset jedinica, ovdje će to biti u stupcu desetica jedna desetica, pa će 9 i 1 plus jedan biti, devet manje jedan minus 1 ili 9 manje 2 biti 7. I znači moramo paziti kod oduzimanja da ne zaboravimo primijeniti pravilo stalnosti razlike ukoliko je to potrebno. Kada riješimo taj zadatak, evo ja ću riješiti prvi, a vi ćete druga dva. Dobili smo da je 703.492 manje 54.918 jednako 648.574. Sada ne smijem zaboraviti izvršiti drugi dio zadatka, to je da provjerim rješenja s uprotnom računskom operacijom. Pa ću 648.574, znači dobivenu razliku, uvećati za umanjitelja i trebala bi to zbrojiti. 4 i 8 je 12, 7 i 1 plus 1 su 9, 5 i 9 je 14 i 8 i 4 je 12, 1 je 13. Znači do, dobro sam računala, dobila sam da je rezultat 703.492. Vi ćete sada zaustaviti snimanje prepisati zadatak u bilježnicu i riješiti ga do kraja. Nakon toga vidimo se na provjeri rješenja. I krenimo sa trećim zadatkom. Pročitajmo prvo pažljivo cijeli zadatak. Tijekom jednog dana u tvornici je proizvedeno 125.897 čašica kefira a jogurta 38.255 čašica više. Koliko je čašica jogurta proizvedeno tog dana? koliko je ukupno čašica kefira i jogurta proizvedeno tog dana u toj tvornici. Dakle prvo moramo odgovoriti na prvo pitanje, a kako ćemo, kako ćemo ga iz... prvo moramo izračunati koliko je čašica jogurta proizvedeno tog dana. Prema podacima koje saznajemo iz našeg zadatka saznajemo da je jogurta proizvedeno 38.255 čašica više, što znači da jogurt moramo pribrojiti količini kefira, pa ćemo postaviti zadatak 125.897 plus 38.255. Vi ćete sada uh, zaustaviti film, izračunati ovaj zadatak i nemojte zaboraviti odgovoriti na pitanje. Također, pročitajte još jednom zadatak i probajte odgovoriti i na drugo pitanje, jer kada izračunate koliko jogurta ima, onda imate oba podatka koja su vam potrebna za drugo pitanje. Prema tome, nastavit ćete nakon računanja. Odgovori glase Tog dana proizvedeno je 164 152 čašice jogurta, a drugi odgovor na drugo pitanje glasi Tog dana proizvedeno je u toj tvornici ukupno 290 čašica kefira i jogurta. Pogledajmo sada treći zadatak. Treći zadatak je malo kompliciraniji. Pa da vidimo, prvo ćemo ga pročitati. Za opremanje učionice za informatiku na raspolaganju je 375.899 kuna. Računala za učenike koštaju 121.400 kuna. Pametna ploča i projektor 31.300 kuna. A računala za učitelje 12.100 kuna, a pisači i ostali uređaj 10.050 kuna. Kako glasi pitanje? Koliko je kuna ostalo za namještaj? Znači, prvo trebamo izračunati koliko smo potrošili i onda to oduzeti od ukupnog broja novaca koji imamo. Ili od ukupnog broja novaca možemo oduzimati jedan po jedan trošak da bismo vidjeli koliko nam je ostalo. Dakle, postoje dva načina rješavanja ovog zadatka. Prikazat ćemo oba načina. Prvi način je, u prvom načinu ćemo upotrijebiti zagradu i on će glasiti ovako. Znači 375.000 kuna 899, to je onaj novac koji imamo na početku, minus. Pa ćemo u zagradu staviti sve ove troškove koje imamo i zatvoriti zagradu. Vi znate kako se rješavaju zagrade. Dakle, prvo rješavamo sve što je u zagradi, pa to treba prvo zbrojiti, a do zagrade treba prepisati. Znači, zbrojit ćete sve što imamo u zagradi i zatim ćete dovršiti za, zadatak. Zaustavite film i riješite zadatak na prvi način. Kada ste riješili, dobili ste ukupan zbroj zagrade 174.850, pa ćete to i napisati i zatim ćete, zatim ste od 375.899 oduzeli te 174.850 i dobili ste da je razlika jednaka 201.049. Dakle, toliko je novaca ostalo da se još opremi računalna učionica. Idemo sada rješavati na drugi način. Drugi način Glasi ovako, od 375.000 oduzimamo 121.400 pa onda 31.300 pa 12.100 pa 10.500. Da biste to riješili, možete riješiti odjednom da oduzmete sve ili možete oduzimati jednog po jednog. Zaustavite film, riješite na ovaj drugi način. Zadatak. Sada kada ste sve riješili, dobili, ostalo vam je razlika 201.049, pa možete to upisati ovdje u rezultat. I sada na kraju, pošto u ovom zadatku također imamo pitanje, moramo dati odgovor. Uvijek pročitajte pitanje prije nego što krenete odgovarati. Pitanje glasi ovako, koliko je kuna ostalo za namještaj? A odgovor će glasiti za namještaj je ostalo 201.049 kuna. Peti zadatak je lagan, ukoliko znaš što je to jednakost a što nejednakost. Dakle peti zadatak glasi napiši jednu jednakost i jednu nejednakost. Pa da vidimo što je to jednakost. Jednakost je svaki račun koji u sebi ima znak jednakosti, znak jednakosti ili znak jednako. Dakle, on nam govori ili kazuje da je ljeva strana od tog znaka jednaka količinski desne strani od tog znaka. Mi smo učili da brojeve možemo napisati u različitim oblicima, pa ću ja ovdje napisati jednu jednakost koja glasi ovako. Znači 569 plus 0 je na ljevoj strani, a na desnoj strani je 569. Što vi mislite? Je li lijeva strana jednaka desnoj? Je. Znači ovo je jedna jednakost. Nejednakost je kada ljeva strana nije jednaka desnoj strani, već je manja ili veća. Pa pa ću ja napisati opet jednu jako laganu nejednakost, a to je 3210 plus 100 je veće od 569. Da li je? Je. Znači ona je istinita, ali je nejednakost. Jednakost, u, u pisanju jednakosti uvijek imamo znak jednako, a u pisanju nejednakosti imamo znakove je veće ili je manje. I sada imamo zadatke sa zagradama, odnosno zadatke bez zagrada. Ono što ću vam reći na početku je da ponovimo pravilo da se zagrada uvijek računa prva. Znači prepisujemo do zagrade, zatim izračunamo zagradu i onda rješavamo dalje. A ovdje gdje nemamo zagrade uvijek idemo redom. Nemojte nikada prvo zbrajati pa onda oduzimati, nego uvijek idite od prvog broja, zatim oduzimajte ili zbrajate drugi broj, pa treći broj i tako dalje. Zaustavite snimku i riješite ovaj zadatak. Sad kad ste riješili zadatak, provjerit ćemo da li ste ga točno riješili. Znači, prepisali smo broj izvan zagrade i znak izvan zagrade. Riješili smo zagradu, 1289 plus 41 328. Pazili smo da dobro potpisujemo i izračunali smo zbroj za, koje je rješenje zagrade. Prepisali smo taj zbroj, zatim smo od 569.384, oduzeli 42.617 i dobili smo rezultat 526.767. Slijedimo, na, idemo na sljedeći zadatak koji glasi, koji je bez zagrade, pa smo rekli da ga moramo računati redom kako brojevi nam dolaze i koje računske operacije nam dolaze. Pa imamo 569.384 minus 1289 dobili smo 568.095, 568 prepisali smo sljedeći broj koji moramo dodati tom broju, izračunali smo pisano i dobili smo rezultat 609.423. U sedmom zadatku imamo dvije nejednakosti koji moramo izračunati nepoznati broj tako da ta nejednakost bude istinita. Pa da vidimo prvu nejednakost. 2987 je veće od x, dakle nepoznatog broja, a on je veći od 2985. Trebamo izračunati koliki bi bio x. Vi ćete to sami napraviti, a onda ćete provjeriti rješenje. Ujedno ću pročitati drugu nejednakost. Dakle, 3609 je manji od C, koji je opet manji od 3614. C je jednako neki ili nekoliko brojeva. Dakle, u svakoj ovoj nejednakosti morate dobro razmisliti koliko brojeva će zadovoljiti da ta nejednakost bude istinita. Pa sada zaustavite film i riješite zadatke. U prvoj nejednakosti riješili smo, znači rješenje x je jednako 2986. Pa da vidimo, da li je 2986 manji od 2987? Je, znači zadovoljava taj dio nejednakosti. A da li je ujedno taj broj veći od 2985? Je, znači da li još neki broj može udovoljavati toj nejednakosti? Ne može, jer jer je samo taj broj se nalazi između ta dva broja. Pogledajmo sada koliki je C. Pa imamo rješenje da je to 3610. Pogledajmo. 3610 je veći od 3609, a manje od 3614. Da li još neki broj zadovoljava ovaj uvjet? Da, 3611. 3611 je veći od 3609, a manje je od 3614. Pa da vidimo imamo li još brojeva. 3612. I on je veći od 3609, a manji od 3614. Imamo i broj 3613. On je veći od 3609, a manji je od 3614. Da li možemo ići dalje? Ne, jer 3614 je veći od 3609, ali nije manji od 3614. Evo, rješili smo i sedmi zadatak. Osmi zadatak je zadatak gdje trebamo izračunati nepoznati broj na neki način. Mi znamo da najčešće nepoznate brojeve izračunavamo pomoću suprotne računske radnje ili operacije. Međutim, nije to uvijek tako jednostavno. Nekad nismo sigurni što trebamo uraditi. Ja pri tome koristim onda jedan mali trik. Kada imam malo veće brojeve i ne mogu u glavi sve smisliti, onda ću upotrijebiti tak, eh, jedan trik, a to je da iznad, eh, iznad članova računskih operacija u stvari napišem još jednu jednakost sa malim brojevima. Pa ovdje umjesto a sam napisala 5 minus umjesto 324,3 je jednako 682. To je razlika. Znači, umanjenik minus umanjitelj jednako razlika. Isto kao i ovdje. Kako ću dobiti ovaj broj 5? Da li vidite? Zbrajanjem umanjitelja i razlike. I sada već znam da i ovdje trebam postaviti zadatak tako. Znači zbrojit ću umanjenik i razliku. Pa ću napisati a je jednako 682 plus 324. Ja sam ovdje zamijenila mjesta jer to mogu napraviti zato što se radi o zbrajanju. Kod oduzimanja nikad ne smijete zamijeniti mjesta. Naravno, to ću pisano zbrojiti i zatim ću znati koliki je a. Nakon što pisano zbrojim, evo sada ću pisano zbrojiti, 682 plus 324 je 1006 upisat ću da je a jednako 1006, uvijek ću provjeriti da vidim da li sam to točno izračunala, pa ću na postojeću znači ovu nejednakost sa nepoznatim brojem upisati umjesto tog nepoznatog broja zadatak e, e, napisati broj koji sam ja izračunala da je nepoznati broj. Znači, umjesto A sam napisala 1600 minus 324 je jednako. Sada ću to naravno oduzeti i da vidim je li točno je, točno je. Znači riješila sam prvi zadatak. Vi ćete sada riješiti o druga dva zadatka na sličan način. Zaustavite film i riješite. i da vidimo kako ste riješili. Znači, opet sam, smo upotrijebili mali trik i saznali smo da me možemo izračunati tako da od e, zbroja oduzmemo drugi pribrojnik. Evo ga, 1503 minus 159, to je jednako 894 i upisujem 894, ali još nisam gotova. Trebam provjeriti, provjerit ću tako da umjesto tog B upišem 894, zbrojim se 159 da vidim da li mi je jednakost istinita i je, dobila sam 1053. Isto to ću uraditi sa trećim zadatkom gdje trebam izračunati nepoznati broj D. Iz ovog zadatka vidim da je nepoznati broj D ću izračunati tako da od umanjenika oduzmem razliku. I dobit ću D. Pa ću, znači, D je jednako 3856 minus 698. To ću izračunati pisanim putem. Dobila sam 3158, D je jednako 3158. Provjerit ću, znači tako da ću uvrstiti taj izračunati D u početnu nejednakost i izračunat ću ponovno i dobiti broj 698. I tek sam sad sigurna da sam točno riješila ove nejednakosti sa jednom nepoznanicom. Vrlo je važno da si provjerite i vrlo je važno da pišete uredno i da račun, izgleda ovako. Znači a je jednako, a je jednako. I evo nas polako došli smo do devetog zadatka. Zadatak glasi ovako. Marija ima 1056 kuna. Treba joj nova torba 142 kune. Nova trenirka 238 kuna, jedne hlače 129 kuna i dvije majice dugih rukava ukupno 198 kuna. Procijeni koliko će joj novaca ostati kada obavi kupnju. Prije procjene cijene za stotice. Nakon što obaviš procjenu, točno izračunaj koliko će je novaca ostati. Sada ćemo prvo napisati što sve ona kupuje. Znači kupuje torbu, trenirku, hlače i majicu. Zadatak je da napravimo procjenu i zaokružimo cijene na stotice. Tu će tu će naše procjena biti malo a, viš, sa većom greškom nego a, da zaokružujemo na desetice, ali će nam biti lakše računati. Torba stoji 100 kuna, znači 142 smo zaokružili na 100 trenirku na 200, hlače na 100 i majicu na 200. Sada ćemo izračunati koliko ukupno stoje po procjeni te stvari. Znači 100 plus 200 plus 100 plus 200 je 600, a 1100 kuna zaokružili smo ovu ukupnu sumu novaca koje ima Marija na 1100 i oduzeli smo 600, dobili smo da bi joj trebalo ostati 500 kuna. Znači procjena ostaće joj 500 kuna. I sada idemo u drugom dijelu zadatka, piše nakon što obaviš procjenu, točno izračunaj koliko će joj novca ostati, pa ćemo sada točno izračunati. 142 kune plus 238 kuna plus 129 kuna plus 198 kuna je jednako. 142 plus 238 plus 129 plus 198. Pisano ćemo zbrojiti, to je jednako 707. Znači ovdje ispada da je ona potrošila 700, da će potrošiti 700 kuna, a 1056 manje 707 i 349 kuna. E sad vidimo da je ovdje dosta velika razlika između procjene i e, točnog rezultata sada ćemo i odgovoriti. Znači, ostaće je 349 kuna. Razlika je velika zato što smo precjenjivali na stotice. Da smo procjenjivali na desetice, onda bi nam ova razlika između procjene i točnog rezultata bila puno manja. To bi bilo to sa zadacima. Na sljedeća dva slajda imate još 10 zadataka koji su vrlo slični i koje trebate riješiti u bilježnicu za domaću zadaču. Vidimo se sljedeći put.